Evo nam i Mandžukića. Evo nam i Mandžukića. Hoćemo ga odmah čuti ili? Neverovatno. Ja sam pričao sad sa svojim igračima. Mi nismo ni svjesni šta smo napravili. Ne, ovo je... Ne znam, ovo je čudo. Ne, nije čudo zato što smo mi... Vidjeli ste danas, ovo samo mogu velike momčadi biti ovako hrabre. Nakon 1-0 se vratiti protiv jedne Engleske. Igrati ovakav turnir sa srcem. I uz ovakvu podršku. Te vidite, gori sve. Ja mislim da je cijela Hrvatska i u svim drugim zemljama da je sad fešta neka i treba, zaslužili smo i ovo je nevjerojatno, nismo još ni svjesni. Jeste li mogli izabrati bolji trenutak za gol karijere? Ja volim uvijek. Mislim, ja sam zadovoljan sa svojim igrama u svim utakmicama do sada. Najbitnije da sam tu za ekipu, ali što da radim, volim ovakve utakmice, pa možda malo više iskočim. Nema veze, ali najbitnija ekipa. A sada protiv Francuske još taj mali korak. Ma da, sad ove, ba rekli smo, nama je bilo najveći pritisak poslije Danske i poslije Rusije. Ovo sve ostalo je, uživamo, igramo nogomet, vidjeli ste danas. Gubili smo 1-0, ali vratili smo se stvarno. Bili smo kao lavovi, jednostavno uživamo na terenu i tako će biti u finalu, vjerujte mi isto. Sretno u finalu. Hvala.